Budi ljubazan. Poštujmo drugačije od nas. Ljepota je u različitosti. Lijepa riječ gvozdena vrata otvara. Ustupi mjesto starijim. Upotrijebi magične riječi. Hvala, molim, izvini, izvolite. Ovakvi mali, ali ipak važni znakovi pažnje predstavljaju neuvjetovanu i nesputanu ljubav koja se nesebično daje bez da se išta traži zauzvrat. Kada nekome poklonite ljubaznost, nevažno je li iz navike, zabrinutosti ili drugih razloga, kreirate toplinu koja će zagrijati i najgladnije srce. Ljubaznost, baš od malih nogu treba djecu učiti. Djeca su mlada, iskrena, neiskvarena u svom svijetu. Treba im pomoći kroz ove projekte ovako. Ono što sam mogla primijetiti jeste da zaista trebamo učiti od najmlađih. Oni zaista znaju šta je ljubaznost i puno su ljubazniji od starijih. I upravo zbog toga smo i pokrenuli ovu akciju, dakle da oni će sutra napomenuti starije koliko je ljubaznost važna i to kroz ove podsjetnike koje će podijeliti starijima. Mi ćemo sutra otići malo i do grada, provozat ćemo sa tramvajem, oni će pokazati kako treba da se ustane starijem, napomenut će i starije koliko treba da budu ljubazni prema djeci. Pa pošto u našoj školi težište na odgojnoj komponenti učenika, dakle kroz svaki nastavni proces mi težimo da kod djece razvijemo te pozitivne strane ličnosti, pa tako isto i tu ljubaznost. Naravno, učenici su itekako rado prihvataju onu osobu koja iskaže taj osmijeh na licu i lakše pristupaju svakom problemu. Pa evo konkretno i na ovom zadatku kad smo tek rekli da trebaju da napravi te čestitke vezano za ljubaznost, mi smo tome pristupili i djeci objasnili na sasvim jedan vesel, vedar način i oni su zato ovakve rezultate pokazali. Unijeti ljubaznost u vaš svakodnevni život vrlo je lako, samo trebate steći naviku. Započnite s ljubaznim umjesto rutinskim dobro jutro ili doviđenja. Ipak da biste bili ljubazni, morate se osloboditi svog prevelikog ega i biti potpuno svjesni u svakom trenutku vašeg života ljudi oko sebe i njihovog postojanja. Na kraju ćete uvidjeti da svaki vaš ljubazan čin zaista čini ovaj svijet na mali i neprimjetan način boljim. Nacrtajte ljubav, nasmiješite se, budite ljubazni, poštovani gledaoci, jer danas je svjetski dan ljubaznosti, no bez obzira bio svjetski dan ili ne, vi uvijek trebate, odnosno mi uvijek trebamo da budemo ljubazni, gostoprimljivi, da budemo dobri domaćini i naravno što je najvažnije da uvijek u životu budemo spremni da drugim ljudima uputimo kako lijepu riječ, tako i lijep osmijeh. Mi se bližimo samom kraju naše emisije, no evo